Ponekad iza djetetove grubosti i loših ocjena stoji priča koju niko ne vidi i koja može slomiti srce. Jeste li se ikada zapitali koliko jedna osoba može promijeniti nečiji život? Dozvolite mi da vam ispričam dirljivu priču o malom Tahiru i učiteljici Merijemi. U učionici, gdje je vladala uobičajena školska atmosfera, sjedilo je jedno dijete koje je život surovo iskušavao. Mali Tahir, kojeg su svi izbjegavali, nosio je teret koji nijedno dijete ne bi trebalo nositi. Učiteljica Merijema je otkrila istinu tek kada je pročitala njegove stare školske bilješke. Kada je konačno došlo vrijeme da pregleda zabilješke o Tahiru iz prethodnih razreda, jako se iznenadila. Tahirov učitelj iz 1. razreda je napisao o njemu sljedeće. Tahir je divno dijete i uvijek nasmijan. Jako je uredan i ima lijepo vladanje. Ugodan je za okolinu. Učitelj iz Tahirovog 2. razreda je napisao, Tahir je odličan učenik. Dobro se slaže sa kolegama u razredu, katkada je tužan zbog majke koja je teško bolesna. Život u takvoj porodici je sigurno vrlo težak. Na kraju 3. razreda učitelj je napisao, teško mu je pala majčina smrt. Daje sve od sebe kako bi održao korak sa školom, ali njegovom ocu nije stalo. Ima osjetno slabije ocjene. Od veselog, urednog dječaka postao je povučen i tužan. Učitelj iz 4. razreda je napisao sljedeću zabilješku. Tahir je utučen i ne pokazuje mnogo interesovanja za školu. Nema mnogo prijatelja i ponekad spava u razredu. Učiteljica Merijema je sada shvatila šta se događa sa Tahirom i postidila se što je prošlo toliko vremena, a da nije spoznala svu istinu. Posebno joj je bilo teško kada su joj njeni đaci kupili bajramske poklone, umotane u svijetli papir, osim Tahira. Njegov poklon je bio nespretno upakovan u grubi, sivi papir od papirnate vrećice. Učiteljica Merijema je odabrala da prvo otvori baš njegov poklon. Neka su se djeca stala smijati kada su vidjela bisernu narukvicu u kojoj je nedostajalo nekoliko bisera. Ali taj mali poklon, poluprazni parfem i narukvica s nekoliko izgubljenih bisera otkrio je najdublju ranu njegovog srca. Danas mirišete baš kao moja majka, rekao je tiho Tahir, a te su riječi zauvijek promijenile Merijemino srce. Svojom ljubavlju i pažnjom pomogla je Tahiru da ponovno pronađe svoj put, pretvarajući tužnu priču u priču o nadi i uspjehu. Ova priča nas uči da malo ljubaznosti može unijeti svjetlost u nečiji mračni svijet. Ako vas je ova priča dirnula, podijelite je s drugima. Zajedno možemo učiniti svijet toplijim mjestom.